Idemo u Rijeku, točnije na Trsat, gdje je održan već tradicionalni festival hrvatskih katoličkih filmova. Tko je pobjednik, zna naša kolegica Nikolina Gerek. Sedmi po redu festival hrvatskih katoličkih filmova na Trsatu obuhvaća 8 filmova u konkurenciji i 1 izvan nje. Svi dokumentarno obrađuju vjersku tematiku, uglavnom katoličke crkve, a autori dolaze iz dijaspore. Ove godine imamo jedan kratki igrani film koji je meni kao selektoru bio vrlo zanimljiv, jer to je priča o dvojbama časne sestre Ljilje koja se nalazi u nekim svojim svakodnevnim situacijama i propituje žrtvu, žrtvovanje. To mi se sviđa jer pokazuje da vjera živi i van nekih uobičajenih situacija koje, ili kako mi laici doživljavamo crkvu. Filmovi su uglavnom tematski dalje uvijek podijeljeni na povijesne teme i nešto ima aktualnih tema. Filmovi prate katoličku praksu, no kako tvrdi predsjednik žirija Petar Trinaestić, malo njih ulazi u samu bit duhovnosti. Živimo u takvim vremenima traženja smisla i događanja nesmisla. I upravo ovako složenim vremenima duhovnost, po mome mišljenju, ima veliku ulogu i veliki značaj. Znamo što se događa u Europi. Prema tome i film bi na neki način bio poželjan medij da problematizira tu problematiku. Apsolutni pobjednik festivala je film Branka Ištvančića Sve je bio dobar san, koji prati tragičnu borbu mladog francuskog dragovoljca Jean-Michel Nicoliera u Domovinskom ratu. Nažalost, njegova priča je završila tragično u Vukovaru, odnosno na Ovčari. On je ubijen kao mnogi drugi branitelji, ne znamo se još danas gdje mu je grob i mi smo odlučili raditi o tome film, a film je ispričan kroz vizuru njegove majke, gospođe Lilian Fournier, francuskinje, koja još i dan danas traga za posmrtnim ostacima svoga sina. Velik pokrovitelj festivala je turistička zajednica grada Rijeke i to prvi put ove godine. Sve se to održava u najstarijem hrvatskom marijanskom svetištu koji se nalazi u Rijeci, u našem gradu, tako da vjerujemo da već samim tim da je to jedan mamac za domaće i strane posjetitelje. Tema i ideja ne nedostaje, a organizatori festivala nadaju se i financijskoj potpori katoličke crkve.